Danas se nalazimo u Širokom Brijegu, s nama u društvu gospodin Vlado Marušić, koje ovom prilikom srdačno pozdravljamo. Gospodin Marušić, inače tajnik udruge Zaboravljeni branitelji, općinska podružnica Široki Brijeg, pa je to ujedno i povod našeg susreta. Povod je i jučerašnja sjednica općinskog vijeća Široki Brijeg. Ovdje nije prošao amandman kojeg su podnijela dvojica vijećnika, koliko mi je poznato, iz dviju različitih političkih opcija. Amandman kojim bi se, znači, u općinski proračun za 2014. godinu u Širokom Brijegu uvrstili i Zaboravljeni branitelji. Pa evo, gospodin Marušić će nam tim povodom ukratko reći o čemu je konkretno bila riječ, što je taj amandman sadržao, što su Zaboravljeni branitelji očekivali, ali evo kako sad stvari stoje, bar sad za sad, od toga neće biti ništa. Dakle, jučer je bila održana sjednica općinskog vijeća, 13. po redu, gdje je usvajan proračun općine Široki Brijeg za 2013. godinu. 2014. U taj proračun bili su predviđena dva amandmana. Jedan amandman podnio je Marko Marušić iz Mokrog, predstavnik stranke HSP dr. Ante Sačević i predstavnik stranke Radom za boljitak Lijanovića. Obojica su predložili da u proračun za iduću godinu se uvrsti i udruga Zaboravljeni branitelji podružnica Široki Brijeg, gdje je Marko Marušić pročitao svoj amandman na način da je rekao i naveo kako ta udruga broji preko 400 članova registriranih uredno i da se ona širi svaki dan sa većim brojem članova. Dok je predstavnik stranke Radom za boljitak isto to predložio i rekao je bit će uduplo taj amandman, ali mu nije krivo, smatra i on da bi trebali udruga da uđe u proračun. No, međutim, ovlašteni predlagač, načelnik općine Miro Kraljević, je imao svoje obrazloženje proračuna, kako su oni limitirani sa proračunom koji je učinila njegova radna skupina i gdje ne može ući ova udruga u taj proračun zbog niza razloga, jer je proračun takav kakav. Međutim, ono što je bilo degutantno meni više, što sam mogao reći, je gospodin načelnik rekao da udrugu mogu formirati tri čovjeka. Sjednu i dogovore se. U principu je on pravu, ja s njim slažem. Toga je bilo, da tri čovjeka formiraju udrugu. Međutim, treba razgovati neke udruge. Ova udruga je formirana isključivo iz razloga jednoga. Da se konačno shvati ko su Zaboravljeni branitelji. A Zaboravljeni branitelji su branitelji koji nisu stvarili nikakva prava po osnovu učešća u ratu. A rat je završio potpisom Daytona 23.12.1995. A sad 23.12.2013. bit će punije 18 godina da ti branitelji nisu dobili ama baš nikakva prava po osnovu učešća u ratu. Zar je moguće da u Širokom Brijegu ima baš toliki broj tih Zaboravljenih branitelja, jer evo svjedoci smo minulom vremenu svih ovih zadnjih godina kako je u sva ta braniteljska prava na razini Federacije Bosne i Hercegovine uvedeno toliko mnoštvo njih, pa postavlja se brojka koliko je zapravo ljudi bilo u ratu, naravno puno je ono što kažemo lažnjaka, ali zar je moguće da u jednom Širokom Brijegu, u jednoj općini koja je evo nedavno dobila i status grad, znači s nekih 30.000 stanovnika, ima 400 Zaboravljenih branitelja? Ovako, znači, kad smo mi formirali udrugu Zaboravljenih branitelja, gdje smo god osnivali podružnice, ja sam isto obraćao se za riječ i dobijao sam riječ. I rekao sam ovako, kao i naš predsjednik Drago Grbovac, u našu udrugu može teoretski zalutati čovjek koji tu ne pripada. Dakle, osoba koja nije ratovala, ostvarila neka prava. No, međutim, ta osoba će prije izići iz naše udruge nego što je ušla. Dakle, ja vodim evidenciju, pošto sam tajnik. Svi 400 registrirani članova imamo oko 30 žena koje su bile u ratu u Bosni i Hercegovini, eto, u Širokom Brijegu, angažirana na bilo koji način. Imamo 30 žena. I za svaku tu osobu, počeve te žene od tog čovjeka, ja mogu staviti ruku u vatru da je taj čovjek bio. Jer mi smo svima u oči rekli, ljudi, ako niste bili, ako stvarite neko pravo, ne možete biti ovdje. A član naše udruge može biti isključivo osoba koja je bila učesnik u ratu i to dokazuje uvjerenje o pripadnosti postrojbi.
a nije ostvarila nikakva prava, dakle ni skrb, ni mirovinu. Čak u našu udrugu mogu doći ljudi koji su ostvarili neka prava po osnovu ratne vojne invalidnosti, mirovine, zapovjedne dužnosti, ali je to ukinuto. Dakle, nam pripadaju ljudi koji ne ostvaruju nikakva prava po osnovu učešća u ratu. I stojim za svih ljudi. To što ste vi rekli, ona koliko je bilo stvari branitelja. Mi smo se dogovorili u početku s njima naše udruge da nećemo mi to pitanje potencirati, to nek rade druge službe ovlaštene za to. Koliki je stvaran broj branitelja, nas 400 je spremno svakom trenutku izaći pred javnost, skupiti se na mostu, bilo gdje na stadionu, što se tu nalazimo, i javno ljudima reći da smo bili i pogledati jednim drugima u oči. Da nismo... Dobro, možete nam prokomentirati jednu činjenicu, čuo sam to tako, kako zaboravljeni branitelji, vaši članovi, znaju reći da je krajnji cilj te udruge da ona bude ugašena. E, to ću. Malo zanimljivo, ali stvarno sam tako čuo, pa možete jedno objašnjenje dati. To ću prokomentirati, jer jučer kad je gospodin načelnik rekao kako tri čovjeka formiraju udrugu, naš krajnji cilj nije taj. Dakle, naš krajnji cilj ove udruge je konačno da ona bude ugašena za godinu ili dvije dana ili tri, koliko to bude potrebno. A što to znači? To znači da mi kroz sustave federalnih zakona i županijskih i općinskih želimo uvesti ove zaboravljene branitelje, ostvarenje njihovih prava na način da se donese zakon koji sam ja napravio, prijedlog zakona, i on je otišao na Ministarstvo branitelja federacije u ured gospodina Zuhana Heleza, koji je rekao podržati taj prijedlog zakona koji sam ja pravio mjesec dana, gdje sam uvrstio u taj zakon da ovim braniteljima zaboravljenim pripada braniteljski dodatak i zdravstvena zaštita. No, zdravstvena zaštita su nam rekli da pripada u resor Ministarstva branitelja ŽZH, i to je praktično riješeno. I to nismo zadovoljni sa dosadašnjim zakonom zdravstvene zaštite u ŽZH, te smo uputili prijedlog izmjena i dopuna zakona o opštim pravima branitelja u ŽZH kod Bejića, gdje je branitelj bio na zadnjem mjestu ostvarenja zdravstvene zaštite, ali sad ovim novim našim izmjenama tražimo da bude na prvom mjestu. Dakle, kad mi putem tog zakona, federalnog i županijskog, budemo uvedeni u naša prava, dakle, da neko odredi koliko košta naša godina ratovanja, jedna, dvije, tri ili pet godina, mi automatski više nemamo svrhe svog postoja. Mi smo, dakle, ostvarili ono za što smo se zalagali i mi možemo prestati sa svojim radom. Ukratko reći, zanimljivo je to i ta konstatacija načelnika općine, odnosno gradonačelnika sada gospodina Mire Kraljevića, kako tri čovjeka mogu osnovati udrugu. Gospodin načelnik, evo malo ću ja tu stati u njegovu zaštitu, jednim dobrim dijelom u pravu iz razloga pošto u Širokom Brijegu, koliko mi je poznato, postoji nekih 150 udruga, jeli velika većina je njih na taj način oformljena u tri čovjeka. Ali nećemo u to sada ulaziti, nego zanima me da li ste prije ove sjednice općinskog vijeća imali neki kontakt, sastanak s gospodinom Kraljevićem, s njegovim ljudima iz općinskih službi, pokušali razgovarati s njima. Jedno je ipak razgovarati s ljudima iz drugih političkih stranaka koje su trenutno opozicija, jer slična stvar se prije par dana dogodila i u Grudama. I tamo su pojedini vijećnici iz oporbenih stranaka imali iste ili slične amandmane, znači da se zaboravljeni branitelji uvrste u njihov općinski proračun za 2014. godinu, međutim općinska većina, znači aktualna vlast na čelu s njihovim načelnikom gospodinom Ljubom Grizeljem, nije podržala taj prijedlog. A evo, zanima me, jeste li imali te kontakte? Jesmo. Dakle, vezano za to pitanje, mi nismo ishitreno išli da se podnese amandman da se mi uvrstimo u proračun općine Široki Brijeg za 2014. godinu. Prije toga, ja i predsjednik Vikoslav Begić, ove naše udruge, imali smo sastanak s načelnikom, gdje smo mu ukratko obrazložili šta radimo i da ćemo se obratiti općini za određenu vrstu pomoći u ovoj udruzi, jer ova udruga je tek formirana, a puno toga već napravila. Pa ne možemo sami financirati, jer sve što smo do sad radili, radili smo od usta svoje obitelji. I ja i on, i to mogu pogledati ljudima u oči, i to je istina. Sve ima svoje granice. Nismo tražili nikakvu milostinju, ali smo isključivo išli iz razloga velike potrebe pomoći tim ljudima da pokušamo putem amandmana da se uvrstimo u proračun. U tom smislu, znači, obavili smo razgovor s načelnikom, gdje smo pokušali mu staviti do znanja da ćemo tim putem krenuti, kao i to da sam ja
se obratio i predsjednik općinskog vijeća gospodinu Topiću, koji je rekao treba podnijeti neko amandman na proračun, i gdje sam ja u tom smislu kontaktirao određen ljude iz određenih stranaka i tako mi je rekao, a rekao je gospodin Topić isto da možemo i mi podnijeti amandman. Međutim, ne mogu ja nikoga kriviti.